Većina porodica posjeduje manje ili veće zalihe lijekova koji se nalaze u kući za ne daj Bože. Međutim, građani rijetko provjeravaju da li je određeni lijek i dalje upotrebljiv. Čak i kada primijete da je određenom lijeku istekao rok, bacaju ga u smeće, ne znajući da farmaceutski otpad opasno zagađuje životnu sredinu. Ništa se ti radi, bacim ih jednostavno i to je to. Bacim otprilike. A gdje ih bacite? Pa baci najviše, nema toga puno, pa možda je u smeću. Pa, većinom u kontejner. Oni kažu po propisu da se uništi, a nigdje taj propis nije do kuće nikome, niti ja znam kako to jedino u kantu za smeće. Ljekari upozoravaju da se lijekovi kojima je prošao rok trajanja ne smiju bacati u smeće. U glavnom gradu postoji 5 reciklažnih dvorišta gdje se preporučuje da bacate lijekove kojima je istekao rok trajanja. Reciklažna dvorišta nalaze se na 6 lokacija u Podgorici. U ulici Iva Vizina na Zabjelu, bulevaru Mihajla Lalića u Tološima, u ulici Husinskih rudara na Koniku, u Orijenskoj ulici na Zlatici, u ulici Kritskog odreda u Donjoj Gorici i u opštini Golubovci. U periodu od 2013. do 2017. godine na reciklažnim dvorištima odloženo je 47 kg starih lijekova.